Zdravo svima, dragi gledatelji Kvantosfera YouTube kanala. Ovaj video snimam kao zahvalu onima koji su među prvima prepoznali vrijednosti Kvantosfera YouTube kanala i koji su svojom pretplatom na ovaj kanal pripomogli našem radu. Želim se zahvaliti i onima koji su sa svojom jasnom namjerom i entuzijazmom krenuli, neokljevajući, raditi na sebi, prevazilaziti sebe u izazovnim trenucima i time organizirali okolnosti zbog kojih ovaj svijet postaje bolje mjesto za svih. Nedavno sam se susreo sa riječima pokojnog Jose Silve, koji je iznio svoj stav u vezi razloga zbog kojeg se svi mi tu rađamo u ovaj život. A taj razlog je rješavanje problema na putu ostvarivanja boljih životnih uvjeta na planeti Zemlji. I sad, ako razmislimo o tome, svi ćemo se složiti oko toga da ako smo za svog života ostvarili okolnosti zbog kojih smo poboljšali životne uvjete za oni koji tu žive i za one koji će tek doći nakon nas, možemo smatrati svoj život vrijednim i ispunjenim. I to je upravo moja namjera za Kvantosfera YouTube kanal. Omogućiti intelektualno razumijevanje sebe i sustava u kojem funkcioniramo i ponuditi alate kroz meditacije, vježbe disanja i druge radionice u kojima možemo stjecati te vještine. Pa evo, još jednom, hvala svima od srca. Šaljem vam mnogo ljubavi i svjetlosti na putu proširenja svjesnosti. Hvala što radite na sebi, jer tako doprinosite dobrobiti za svih.